zaljevu malom tom, Trogir moj spava. Na njih se spušta noć, ponoćna tama. Grad Trogir još je jedan hrvatski dragulj koji je na UNESCO-voj listi svjetske baštine od 1997. godine kao jedan od najočuvanijih romaničko-gotičkih gradova. Grad najistančanijeg dalmatinskog kamenarstva, od pločnika i arhitektonskih okvira do pojedinačnih skulptura. Trogir je inače osnovan od strane Grka u 3. stoljeću prije Krista. Ime mu dolazi od dvije grčke riječi, tragos i oros, što znači koza i brdo. Zato što su ova okolna brda na kopnu okolo grada bila obitavana od strane koza, ovaca, pa je najvjerojatnije to razlog zašto je Trogir po tome dobio ime. Dakle, bilo je Tragurion, pa posle latinizirano Tragurium i danas Trogir, hrvatsko ime. Stara gradska jezgra formirana je između 13. i 15. stoljeća unutar obrambenog zida, a obnovila ju je Venecija u 15. stoljeću. Venecijanci su također dodali i dvije utvrde koje su još uvijek očuvane. Tvrđava Camerlengo i kula Svetog Marka. A sjeverna gradska vrata to su ostaci nekadašnjih gradskih zidina koje su okruživale grad, a koje je srušio Napoleon samim početkom 19. stoljeća iz sanitetskih razloga. Naime, grad je bio malen s uskim ulicama i kao takav pogodan za širenje bolesti, na primjer malarije i kuge. Tako da su u Napoleonovo doba isušene močvare oko grada te porušene gradske zidine kako bi svježi zrak ušao unutar samih ulica. Ono što je bitno i zanimljivo reći je da je za doba Napoleona 2 puta dnevno na zvuk gradskog zvona svaki građanin je morao očistiti pločnik ispred svoje kuće. I to je, dakle, vam govori o razini higijene koju je država Napoleon, odnosno francuska uprava početkom 19. stoljeća. Stara gradska jezgra unutar nekadašnjih zidina je dimenzija 500 sa 250 metara i prepuna je palača, kala i kamenih kuća, od kojih svaka ima svoju povijest i svoju priču, zbog čega Trogir često nazivaju gradom muzeom. Nije čudo da Trogir godišnje ostvari više od 300.000 turističkih noćenja, što domaćine itekako veseli. Moramo biti ljubazni sa našim domaćinima, neće nas inače vratiti gosti naši. Say hello to all my people in South Korea. Bye bye. Glavni trg, od kad je grad osnovan, se nalazi na istom mjestu. Dakle, tu je bila Grčka agora, Rimski forum, danas se tu nalazi jedan tipičan srednjovjekovni gradski trg, jer imamo na istom mjestu katedralu, dakle crkvenu vlast, imamo zgradu Kneževa dvora, odnosno općine, i imamo ložu koja je bila nekada se koristila kao sudnica. Iza mene se nalazi katedrala Svetoga Lovre i zvonik same crkve. Ono što je interesantno i karakteristično za naš zvonik, za razliku od svih ostalih dalmatinskih zvonika, je to što 400 godina gradnje zvonika se reflektiralo u tome što svaki kat je izgrađen u drugčijem stilu. Dakle, nije se slijedila izvorna ideja o gradnji zvonika, već su se arhitekti i skulptori prilagođavali vremenu u kojem su živjeli. Tako da na našem zvoniku imamo skoro sve stilove umjetnosti koji se pojavljuju u Dalmaciji. Od romanike u prizemlju, pa gotike, cvjetne gotike, renesanse i manirizma. Gradska loža ostala je nepromijenjena od svog nastanka u 15. stoljeću u doba renesanse pa do danas. Pa loža dolazi od talijanske riječi loggia. To je zapravo jedna otvorena zgrada, jedan otvoreni objekat, natkriti, u kojemu su se vršila suđenja. Međutim, ne svakodnevno. Kad nije bilo suđenja, koristila se kao prostor gdje su se ljudi nalazili, čakulali. Dakle, danas se ljudi nalaze po kafićima, restoranima. Prije bi dolazili ovdje, čak bi možda i trgovali nešto sitno. U sredini reljefa Nikole Firentinca sada je prazno mjesto. Nekada se tu nalazio mletački krilati lav, simbol Venecije. To je jedna zanimljiva priča. Građani grada Trogira, kada su čuli da je Mussolini rekao gdje god se nalazi krilati lav, da je tu Italija, oni su 1932. godine porušili sve mletačke lavove u gradu Trogiru. U inat i prkos jednome režimu, jednome velikom svjetskome vođi. Tako da do dana današnjeg mi nemamo mletačkih lavova u gradu. Oni su stajali tu, dakle, na sjevernim gradskim vratima, južnim, na kuli Camerlengo, ali su oni svi porušeni.
Nalazimo se ispred, možemo kazati, najvećeg spomenika, i usudit ću se kazati, romaničke umjetnosti u Europi. To je naš Radovanov portal, odnosno portal kojeg je izradio majstor Radovan 1240. godine. To je jedan od razloga zašto je Trogir pod zaštitom UNESCO-a. Sam portal, dakle, predstavlja nam scene iz Kristova života, scene njegova rođenja. Sa lijeve i desne strane imamo Adama i Evu, lavove koji brane koji čuvaju, dakle, portal, i imamo mjesece kalendara i znakove zodijaka. Radovan umire tokom gradnje ovoga portala, tako da je samo 5 mjeseci prikazano, dok su njegovi učenici nastavili sa izgradnjom ovih apostola, kojih ima isto tako 6. Tako da niti mjeseci, niti apostoli nisu danas dovršeni. Ovdje gori na vrhu imamo mjesec siječanj. On je prikazan tako što jedan stariji gospodin u kuhinji nešto, dakle, radi, kuha, dok iznad vidim se da suši kobasice. Dakle, znate da se pršut kobasice suše u siječnju, a prikaz vodenjaka, odnosno znaka zodijaka koji je u mjesecu siječnju, je ovaj mali čovjek iznad njega koji liva vodu u ovaj kalež, u njegovu čašu. Dakle, sa lijeve i desne strane Radovanog portala imamo figure Adama i Eve koji simboliziraju prvi grijeh, odnosno istočni grijeh. I ovdje imamo, dakle, figuru Adama, dakle, zapamtite, ovo je 1240. godina. I u jednoj šali, ja kažem, Radovan ovdje proriče budućnost. Vidimo ruke gdje su Adamu pozicionirane. Ova ruka gore simbolizira u kojim će dugovima Hrvatska biti danas, dakle, ova gore, do grla, a ova dole ruka simbolizira koliko će od tih dugova Hrvatska vratiti. Ma, šalim se samo. Ovo je benediktinski samostan Svetoga Nikole, gdje i danas žive sestre benediktinke. U njemu se nalazi zbirka umjetnina Kairos. Kairos je zapravo božanstvo sretnog trenutka, sin Zeusov i majke Zemljanke, dakle on nije bog nego božanstvo, koji predstavlja jednog mladog, nagog mladića sa čuperkom ovdje na glavi, dakle to je taj imidž, čuperka, a zada je ćelav i on leti po gradu. On je, dakle, sretan trenutak koji trebate uhvatiti kada ga vidite na vrijeme. U suprotnom, ako on prođe pokraj vas, odzada je ćelav, tako da ga više nemate za šta uhvatiti. Evo, to je taj čuperak. Evo, izlazimo na južna gradska vrata, na Trogirsku rivu. Sa moje lijeve strane se nalazi mala loža koja je služila za pomorce koji bi dolazili u grad, jer zbog nemogućnosti ulaska u grad nakon 3. zvona, dakle nakon 3. zvona grad se zatvara, niko više nema šta tražiti u gradu, ni ulazak u grad, tada bi se pomorci tu mogli sakriti, odmoriti od kiše, prespavati i ujutro ući u grad. Trogir je najljepši grad na svijetu za mene. Ljudi su dobri i niko se ne intrigaje. Doista su fini ljudi i vole kvalitetu. Ma dođe svak, bila je Karolina od Monaka, zašla je sama. I ja sam piva pismo Karolina od Čubja Savića. Ja sam govorio na engleski, na ovo Karolina. I njoj se to svidilo i još druge pisme, oduševila se. Ja sam prepostavljao da je to Karolina od Monaka. 6.500 kuna mi je dao. Ali ja nisam brojio, ja sam vidio nešto kona za vježbanje mišića od ruke. Nisam iz pristojnosti i ja nju zagrlja, trese se sav, znam, pala je lova. Poljubila me ovdje, zagrla me. I ja je ugovaram kao pol re, sutra je zovena kao kava, bye bye, I love you, good luck. Ovo je tvrđava Camerlengo, koja je građena od 1380. godine pa negdje do sredine 15. stoljeća. Služila je za obranu grada od neprijatelja, bila je okružena nekakvim jarkom i u samu tvrđavu se ulazilo mostićem. Pa trenutno kula služi za turističke svrhe, za posjete, ljeti služi kao, možemo reći, za predstave. Jedno vrijeme je služila kao ljetno kino, koncerti i tako razne manifestacije se održavaju unutra. Trogir je već dugo omiljena destinacija svjetskog jet seta. Prve su laste dubljeg džepa došle zbog blizine aerodroma, ali ih je Trogir svojom atmosferom i ljepotom doslovce smantao, pa mnogi dolaze redovito, dovodeći još i još i još svojih prijatelja. Kod mene dolaze tako, barem jednom tjednom neki milijarderi, a 2 puta tjednom milijunaši, ali ne pravimo razliku, za nas je gost, tako da dođe neka pometačica iz Portugala, imaće isti tretman kao nekakav milijarder. A oni tu dolaze jer čim dođe jedan, onda drugi dođu da ih se vidi kraj njih, obično su to, ali mi imamo šemu da
Ako neko misli da je bogat pa dođe sa brodom od 30 metara, onda mi za nekoliko sati vežemo do njega nekog od 40 metara, tako da shvati da uvijek ima neko bogatiji. Sad dolaze mi ovako Karolina od Monaka, Roberto Cavalli, Valentino Garavani, Ellen Birkin. Ne gledam ih uopće kroz prizmu da su oni nešto posebnije ili od nekih drugih, a moraš siromašnijih ljudi. Trogir je na karti svijeta poznat već tisućama godina. Zapravo sad imamo najmanje linija brodskih, a prije 100 godina moglo se u Trogiru ukrcati i preko Genove doći do New Yorka i do Buenos Airesa. Stranci su počeli kupovati kuće prije 15 godina, međutim sad su te cijene nekretnina malo išle u nebo i možemo reći da je metar kvadratni u Ginza ulici u Tokiju možda malo čak i jeftiniji nego kvadrata u Trogiru. Od 3000 pa dalje eura po kvadratnom metru. Imamo čak i 5 cijene tamo blizu trga. Blaženi Agustin Kažotić, koji je živio prije 100-200 godina, bio je veliki prijatelj sa Danteom Alighierijem, a s obzirom da se rodio ovdje u 100 metara od moje kuće, čak i postoji mogućnost da je Dante Alighieri ovdje pio bevandu sa Blaženim Agustinom Kažotićem. Ljudi, ovo je mali dio onoga što Trogir pruža, onoga što morate vidjeti. Dođite u ovaj grad, možda upoznate mene. Pozdrav svima! Pripremili Robert Knjaz i prijatelji.